Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Pressing. Naša večerašnja tema je promet, ali ćemo se dotaknuti i drugih tema, a naš večerašnji gost, gospodin je Zlatko Zarožinski, policijski službenik za sigurnost cestovnog prometa. Dobro nam došli još jednom. Dobar dan. Evo, možemo krenuti zapravo nekakvim redom od nekakvih aktualnih stvari, pa ćemo se dotaknuti onih nekakvih drugih zanimljivosti. A s obzirom da smo u rujnu i da evo prije nekoliko tjedana počela školska godina, možemo zapravo otvoriti s time. Znam da osim za učenike i za roditelje, naravno i za policijske službenike, to znači puno posla. Kao i svake godine proveli ste zapravo akciju za prvi dan škole. Bili ste na sve strane, ako tako možemo reći, pa da nam malo kažete za početak evo kako je to sve prošlo ili prošlo mirno kao i proteklih godina. Pa evo, znači, policiju svi mi vidimo u tom prvom tjednu škole. Međutim, aktivnosti policije kreću puno prije. Znači, već osmi mjesec nekako je tradicionalno da se počinje sa novom akcijom. Znači, poštujte naše znakove, koja zvanično traje doslovno od 9. do 9. mjeseca svake godine u prijevodu 8. Što mi radimo prije toga? Prije što nas vide uopće građani ispred osnovnih škola i prije što počnemo nadzirati promet, tu su more drugih aktivnosti. Znači, prvo, koje škole nemaju upisane djece u prve razrede, moramo pribaviti takve podatke gdje ćemo usmjeriti svoje aktivnosti. Šaljemo razne obavijesti, dopise prema prijevozničkim tvrtkama, prema vlasnicima cesta, gradovima, Hrvatskim cestama, županijskim upravama za ceste, da se obnove prometne signalizacije tamo na mjestima gdje je ona možda dotrajala, oštećena, uništena tijekom tih proteklih mjeseci ljetnih. I naravno i onda plan aktivnosti za taj prvi tjedan škole. Ove godine 4.9. je krenula škola. Cijela akcija je u prvom tjednu prošla fantastično. Znači, nismo imali nikakvih problematičnih situacija, nismo imali događaja od interesa za javnost koji su dogodili u zoni škole. Jedan redoviti tjedan, uspješan tjedan, pohvala svima koji su sudjelovali, pohvala vozačima, pohvala nama, je li tako? Još je to sve svježe, pa evo nije zgoreg možda da ponovimo još jednom savjete. Nekako evo utvrdili smo zapravo da su tu nekako tri ključna čimbenika u cijeloj toj priči. To su naravno roditelji, sami učenici i djeca, s posebnim nekako naglaskom na one koji su prvi puta sad evo počeli, krenuli u školu ove godine. I naravno tu su svi oni drugi vozači i sudionici u prometu. Da ponovimo još jednom te savjete. Kažem, evo, nije zgore ga ponavljati, možda zbog tog svog silnog ponavljanja evo i prođu mirno uvijek ti školski tjedni. Nadam se da neću nešto zaboraviti, jel tako? Ali ako bi krenuli od vozača, znači vozači su u stvari ti inicijatori cijele te priče koji svojim ponašanjem u prometu najčešće dovode kako život svoju opasnost, tako i živote drugih sudionika u prometu. Kada govorimo o djeci, oni su što su pješaci, kao pješaci najranjivija skupina u prometu, oni su i oni koji su najmanji u prometu, koji su prvi puta u prometu kad govorimo o učenicima prvih razreda. Ali kad se vratimo na vozače, savjet, smanjite brzinu kretanja u zonama škola, poštujte prometne propise, nemojte žuriti, znači tamo gdje ste krenuli, nemojte dovoditi svoj život i život drugih u opasnost tako što ćete pričati na mobitel, što ćete raditi neke druge aktivnosti koje nisu upravljanje sa vozilom. Što se tiče roditelja, na njih se u stvari odnosi najveći dio tih savjeta. Prevozite djecu na propisani način. To podrazumijeva autosjedalicu ako je ona zakonom obavezna, postolje za djecu. Ako ona je već zbog visine djeteta izvan zakonskih okvira, stavite dijete ispod pojasa da koristi taj pojas. Svojim ponašanjem, jer dijete uči isključivo od svojih roditelja i kako se oni ponašaju, tako će se i djeca ponašati. Nemojte zaustavljati i parkirati vozila ispred škole na način da ono ometa promet vas, drugih, da dovodi to dijete u opasnost, da dijete prilikom ulaska u vozilo mora pretrčavati cestu. Tu ću se, kako smo spomenuli neposredno pred emisiju, spomenuti jučerašnji događaj. Na Livadi, osnovna škola Bogoslav Šule, koja je evo, škola moje djece, roditelj staje na suprotnu stranu od škole, policije, more doslovno oko same škole jer je stadion željeznička NK Stanko Valenić Dida odmah uz školu i dijete doslovno čeka da pretreći između zaustavljenih vozila navijača u to vozilo tog roditelja koji ne izlazi ni van iz vozila da tom djetetu pomogne. Mi smo se zgražali. Doslovno smo to dijete odveli na pješački prijelaz, roditelja stavili da se parkira na mjesto i da to dijete uđe unutra. Znači, jedna totalno negativna slika uz prisustvo policije. Kako je tek stanje kad nas povremeno nema tamo, strah mi pomisliti. Što dalje sa roditeljima? Pokažite djeci put ponovno do škole. Ponovite da najkraći put nije najsigurniji put, da se kreću nogostopom, da cestu prelaze preko obilježenih pješačkih prijelaza, ali ne svojeglavo trčeći, ne gledajući, da se uvjere da su vozači zaustavili svoje vozila na poziciji, da oni mogu sigurno prijeći preko ceste. To je onako
što se tiče njih. A što se tiče djece, moramo ih naučiti da ne smiju biti zaigrani, da moraju naučiti osnovna pravila prometne kulture. I opet ponavljam, roditelji su njihova slika od onoga što iznose iz kuće prema van na cestu. Evo, s obzirom na ovo što smo sad rekli, roditelji su tu itekako važna karika u lancu. Nije zgoreg zapravo možda evo, na to se još malo fokusirati. Pričali smo zapravo, ta djeca, pogotovo evo, mala djeca, oni nekako uče zapravo, oponašaju ono što vide zapravo od svojih starijih, što će vidjeti na kraju krajeva i u školi, ali od svojih roditelja u prvom redu. Evo, nekako kažem onda poseban možda apel upravo za njih da obrate pažnju na ono kako se oni ponašaju u prisustvu svoje da, djece. Da, ako roditelj u prisustvu djeteta prelazi cestu tamo gdje nije pješački prelaz, ako to radi na neoprezan način, ako vozi brzo, dijete će sutra isto se tako ponašati. Znači, ako ga se ne uči od malih nogu, znači da treba koristiti pojas, da mobitel nije mjesto u autu, da pijan ne smije sjesti za upravljač, nažalost, to djeca vide kao neku normu ponašanja u njihovoj obitelji i oni shvaćaju da je to, ako moj tata radi, to je sigurno dobro i ono ne provjerava tu činjenicu da li je to zakonski zabranjeno ili nije, nego vjeruje svojim roditeljima. Proveli ste prije početka školske godine jednu akciju čiji je naglasak zapravo bio stavljen na brzinu. Ono što je zanimljivo zapravo je da ta akcija provedena u suradnji sa, ako se ne varam, još dvije ili tri policijske uprave u našem okruženju. Pa evo možda nekoliko rečenica zapravo o tome zašto u suradnji s drugim sad policijskim upravama. Sve češće zapravo vidimo da se akcije nekako provode u suradnji, nekako koordinirano. I evo na kraju krajeva što je pokazala ta akcija? Neki krunski dokument po kojem prometna policija Republike Hrvatske postupa je Nacionalni plan sigurnosti cestovnog prometa donešen 2021. do 2030. godine. On je neki grubi dokument koji je postavio neke ciljeve koje mi svi koji kao dionici, tu imamo još drugih sudionika i vlasnika cesta, i Zavoda za hitnu medicinu i policije, provode određeni niz mjera i aktivnosti da bi se stanje sigurnosti po tim zacrtanim ciljevima na kraju 2030. godine ostvarili. Jedan od tih zadaća je da se upravo više policijskih uprava u okruženju, u ovom slučaju je bila riječ o policijskoj upravi Požeško-slavonskoj, Osječko-baranjskoj, Vukovarsko-srijemskoj, na našu inicijativu, baš pod geslom poštujte naše znakove, znači neposredno prije škole, u taj četvrtak prije tog ponedjeljka, smo proveli akciju 31.8. u večernjim satima, znači kad ono ljudi se vraćaju s posla, kada je otprilike dio tih ljudi koji su obiteljski, koji dolaze kući, idu, da ih osvijestimo da smo u zonama škola, da ćemo idući tjedan biti pojačano tu i nadzirali smo svi zajednički istovjetni prekršaj, to je bio prekršaj brzine. U tom četverosatnom vremenu trajanja te akcije na području policijske uprave Brodsko-posavske utvrđeno je 65 prekršaja, od čega čak 62 prekršaja nepropisne brzine kretanja. Policijske uprave u okruženju imali su 171 prekršaj brzine i ukupno 175 prekršaja. A evo samo da iskoristim još ovu situaciju da je u cijelom prošlom tjednu 300 prekršaja brzine unatoč svim ovim apelima utvrđeno na području policijske uprave Brodsko-posavske. Nisu svi oni bili u zonama škola, ali evo koliko je čest taj prekršaj, znači svjedočimo i u ovom tjednu u kojem toliko apeliramo da se smanji brzina. Upravo to što ste rekli, unatoč uistinu silnim apelima i čestim akcijama koje se konstantno nekako provode, u medijima vidimo zapravo skoro na svakodnevnoj bazi nekakve vijesti, evo sad nebitno o kojem dijelu Hrvatske govorimo, nesreće kojima je zapravo kumovala brzina. Evo početkom ovog tjedna, ako se ne varam, kod Križevaca isto tri jako mlade muške osobe su izgubile život. Znamo da je kod nas bilo zapravo svakakvih situacija, svakakvih tragičnih zapravo sudbina. Nije onda zgoreg, evo možda ponoviti, u čemu je toliki problem, zašto je brzina toliko opasna, zašto evo nekako trebamo upravo paziti na taj dio cijele ove priče. Moderno društvo, moderni problemi. Znači, možemo to tako. Svi se sjećamo onih famoznih filmova, američki grafiti u današnje vrijeme, brzi, žestoki, već koji 12. i 13. nastavak, gdje jednostavno mladi ljudi poželjom da pokažu mišiće svoga automobila, glasnoću svojih zvučnika u automobilu, jednostavno traže to neko ispušno okruženje kroz pokazivanje brzine. Nažalost, ta brzina kumuje mnogim događajima u prometu. Zbog same brzine, znači, ona je najčešće povezana sa vremenom. Jel tako? Znači, idemo od točke A do točke B. Matematika kaže ako voziš brže, prije će stići. To je jedan onih razloga zašto netko žuri. Drugi su razlog upravo ovo. Pokazivanje mišića, pokazivanje kvalitete svog auspuha, pokazivanje broja konja ispod haube. Sve to dovodi do neželjenih situacija u kojima
nedostaju one bitne sekunde u kojima bi trebali da smo vozili sporije, imati vremena da se zaustavimo, da prepreka koja se pojavila pred nama, to može nažalost biti dijete koje ide u školu, sjećamo se Zagreba, je li tako? Da. To može biti more drugih okolnosti u kojima ćemo jednostavno zbog par sekundi, dvije minute dovesti svoj život zbog sudskog postupka, eventualne kazne za takav događaj, a u konačnici žrtve toga događaja po totalno drugi svjetski dio priče, okruženja, učem u statistiku kako našu, tako cijele Europe. Policija uistinu evo kontinuirano vodi statistike. Svaki tjedan smo kod vas na konferenciji za medije i zapravo nema tjedna koji ne prođe da se bar nije dogodila jedna prometna nesreća, pa onda imamo tamo broj nesreća sa teže ozlijeđenim osobama, lakše ozlijeđenim osobama, nažalost nekada i s poginulima. Kakve su kod nas statistike? Pa mi smo evo za prvih 6 mjeseci ove godine, što se na području policijske uprave Brodsko-posavske vrlo rijetko dogodilo, imali samo jednu prometnu nesreću sa jednom smrtno stradalom osobom. U 7. i 8. mjesecu su se dogodile još tri prometne nesreće. Nažalost, u jednoj je bilo čak 3 osobe su smrtno stradale. U ove 2 je bila po 1 osoba smrtno stradala. Tako da ukupno sada, ako promatramo ovu i prošlu godinu, broj poginulih je 6. Znači, to je neka statistika za 6 mjeseci. Jedino je broj prometnih nesreća za jednu manji. Prošle godine je bilo 5. Imali smo jednu nesreću sa 2 smrtno stradale. Ove godine imamo jednu sa 3 smrtno stradale osobe. Što se tiče ostalih pokazatelja, znači broj teških tih prometnih nesreća, kada govorimo o njima, znači to su one nesreće gdje je neko smrtno stradao i gdje je neko zadobio teške tjelesne ozljede. Zanimljivo je da te teške nesreće, kad govorimo o njima, može biti bilo kakva fraktura, ona spada u tu statistiku. Pa tako može biti teška prometna nesreća i ona gdje je neko smrtno stradao, ali i ona gdje je neko slomio palac. Mi ju gledamo kao tešku prometnu nesreću. One su trenutno sada u povećanju za nekih 10 prometnih nesreća. Prošle godine je bilo, evo samo ću se malo pomoći statistički, da ne kažem neke krive brojke, bilo ih je 60, ove godine imamo 70 takvih nesreća. Što se tiče teško ozlijeđenih, bilo je ukupno 65. Prošle godine, ove godine 73, to je povećanje za nekih 8 osoba ili nekih 12%. Pa u grubo možemo reći, trebali bi biti bolji statistički pokazatelji, ali i ovakvi kakvi sada jesu su na razini prošle godine, ako ne dođe do drastičnog pogoršanja, ajmo reći da ćemo biti zadovoljni. Sad govorimo o statistikama, pa mi je evo palo na pamet, prije nekoliko mjeseci na vašem mjestu bio i načelnik policijske uprave Valić, pa je zapravo lijepo prokomentirao da mi sad tu pričamo o statistikama, analiziramo prvu polovicu godine, drugu polovicu godine, pa uspoređujemo s proteklim godinama. Međutim, naglasio je kako zapravo sve što policija radi, ne radi zbog statistika. Da nije zapravo poanta da se, naravno poanta je da se brojke smanje, ali nisu na kraju krajeva poanta brojke. Poanta su ljudi koji... Poanta su upravo oni koji nas nekada onako nemilo, zločesto komentiraju otkud sada taj policajac, zašto baš tu, zašto. Upravo policija nije samo i sebi svrha. Policija je tu da bi svim građanima pružila neki oblik sigurnosti i da bi u konačnici svima nama bilo bolje. Mi to ne možemo sami napraviti. Mi se trudimo, znači to je kao roditelj koji svoje dijete pokušava izvesti na pravi put, tako i mi sve građane koji su vozači pokušavamo osvijestiti da činjenje prometnih prekršaja ne treba biti nešto što je uobičajeno. Znači da kršenje prometnih propisa treba biti nešto što ćemo svi osuđivati, što ćemo svi na neki način prijaviti policiji. Znači da policija može usmjereno svoje aktivnosti usmjeriti upravo prema takvim osobama. Svi mi znamo ko u selu ima bijesni auto, ko u selu ne poštuje prometne propise. Kad bi takve informacije prosljeđivali prema nama, mi bi svoje aktivnosti puno kvalitetnije mogli usmjeriti, a zato se uvijek mogu građani javiti. Ima web stranica policijske uprave, razni oblici komunikacije prema nama. Mi na sve te takve obavijesti izlazimo, rezimiramo, donosimo neki zaključak i onda usmjeravamo svoja postupanja. Sad smo pričali o brzini i o prometnim nesrećama, međutim, evo kad gledamo nekako uzrok, uvijek se vratimo na one 4 ubojice u prometu. Tu su još mobitel, korištenje, odnosno nekorištenje sigurnosnog pojasa i naravno alkohol. Evo kažem opet, uistinu iz tjedna u tjedna kako se prate statistike, nema tjedna da nije bilo nešto zabilježeno u svakom slučaju. Čak znaju to biti dosta visoke brojke. Zašto evo 4 ubojice u prometu? Dovoljan je taj već naziv onako poprilično zvučan, međutim evo vidimo po statistikama da i dalje zapravo ljudi se ne pridržavaju pravila. Da, Ministarstvo unutarnjih poslova ima posebnu priču kada su 4 ubojice u prometu. Znači izvojeni su iz cijele strukture prekršaja koji se događaju po zakonu o sigurnosti prometa na cestama, upravo ta 4 prekršaja. Tu je brzina nesumnjivo jedan od najvećih problema. Znači brzina je ono što u stvari dovodi u konačnici do nečeg. Znači
ako nema brzine, nema ni događaja, generalno gledajući vozilo je u mirovanju i tu će biti ništa. Alkohol je nesumnjivo nešto što toj brzini kumuje u smislu umanjene percepcije, lažnog osjećaja sigurnosti. Ono što tu brzinu dovodi na jednu novu razinu gdje vozač jednostavno ponaša se totalno možda onako kako da je trijezan se ne bi ponašao. Pojas. Svi govore o pričama, joj, bio je vezan pa je zato poginuo. Ne, dokazano je da pojas zbilja po svim statistikama svih ovlaštenih laboratorija i instituta koji se bave elementima pasivne i aktivne sigurnosti sigurno doprinosi povećanju sigurnosti kako vozača, tako i putnika u automobilu i mobitel. Mobitel doslovno ometa vozača, znači nije on jedini element u vozilu koji ometa vozača. Tu je, ja ću sada to tako reći, ali moram reći, tu su i cigare. Svi mi koji, ja nisam, ali svi oni koji puše, ciljaju tu pepeljaru, taj čik može pasti u krilo. Reakcija je svakoga da skoči, pokušava umanjiti štetu, ne gledajući u tih par sekundi situaciju prometnu ispred sebe, jedemo sendviče, užurban način života, svašta se tu u vozilu događa. Sve ono što nije vožnja, ometa vožnju. I to treba staviti sa strane, obaviti, zaustaviti svoj život u smislu vožnje. Na tih par minuta, 10, nećemo nikuda zakasniti i onda nastaviti sa vožnjom. Znači, nećemo pogriješiti ako kažemo zapravo da je glavni nekako savjet na vozače, kad voziš, onda budi fokusiran na tu vožnju i poštuj prometna pravila i propise. Vrlo jednostavno rečeno, ali upravo tako. Kad bi se tog jednostavnog pravila evo svi pridržavali, ne bi imali o čemu danas u svakom slučaju vjerojatno pričati. Vjerojatno, možda bi još uvijek razgovarali, ali ne o ovakvim brojkama. Da. Što je s recidivistima? Evo, imali smo ovaj tjedan, recimo, jedna vijest je stigla iz Policijske uprave Brodsko-posavske o oduzimanju vozila. Kako se oni tretiraju? Evo, zapravo, u kojoj situaciji neko postaje recidivist? Malo da nam to taj dio objasnite. Pa, Zakon o sigurnosti prometa na cestama je posebno istaknuo pojam recidivista. Znači, osobe koje učestalo krše teške prometne prekršaje. Tu je zakon izdvojio 8 prometnih prekršaja, znači od brzina u nasilju preko 50, do toga da se vozi u suprotnom smjeru na autocesti, alkohol preko 1,5, odbijanje podrugavanja alkoholu, vožnje za vrijeme zabrane, bez vozačke dozvole. Ima 8 tih prekršaja za koje je zakonodavac rekao da se taj prekršaj u roku od 2 godine ponovi 2 ili više puta, stječu se zakonski uvjeti da policija može oduzeti vozilo kao sredstvo izvršenja prekršaja. Nego 31.8.2019. godine je donešena izmjena i dopuna tog zakonskog paketa i tu je stavljena ta ovlast policiji. Mi smo negdje na području policijske uprave oko 100 vozila od tog vremena oduzeli od počinitelja prekršaja. Sud u roku od 15 dana po našoj dostavljenoj obavijesti je dužan odlučiti sa tim vozilom što će napraviti, da li će ga vratiti vlasniku ili će ga dodijeliti. Za sada su sva vozila vraćena vlasnicima. Mi o njima vodimo posebne evidencije. Oni se pojavljuju sporadično, znači nema nekog pravila kada u koje vrijeme će se pojaviti. Oni se jednostavno pojave u nadzoru prometa i mi prema njima u obavezi smo postupiti sa mjerom oduzimanja vozila. Sad smo se fokusirali na vozače, međutim nisu svakako oni jedini sudionici u prometu. Što je s biciklistima? Evo, zanimljiv ste naglasak stavili zapravo i na bicikliste. Znamo da i za njih postoje različite akcije od one gdje se recimo... Dijele prsluci. Tako je. Možda će oni reći onih pozitivnih i onih negativnih. Ima i onih akcija gdje se naravno kontrolira razina alkohola u krvi kod biciklista i tako dalje. Međutim, zanimljivo je to što ste zapravo se odlučili nekako krenuti i s edukacijama. Znam da ste išli i po općinama u Brodsko-posavskoj županiji. Evo, koja je ideja bila, koja je zapravo priča bila iza te ideje i evo, zašto krenuti s takvom pričom? Da, jako je edukaciju i preventivu, znači kada promatramo, one se otprilike jedna drugu nadopunjuju. Provesti prema određenoj ciljanoj skupini sudionika. Kada dobijete informaciju da ravnateljstvo policije raspisuje javni poziv prema lokalnoj upravi i samoupravi da se prijave za prijavu preventivnih projekata na području svoga djelovanja, općina Donji Andrijevci, moram ih imenovati ovom prilikom, je kontaktirala mene osobno i tražili su neki savjet kako da oni provedu neku akciju povlačenjem tih sredstava iz tog nacionalnog plana. Sugerirao sam im da upravo osobe starije životne populacije, vozači bicikla, su neka populacija do koje policija u ruralnim sredinama jako teško može okupiti i doći do njih. I dali smo im ideju, oni su tu ideju obradili, prijavili se na natječaj, dobili su sredstva financijska za to, kupili su prsluke, svjetla, bijela i crvena za bicikli, oglasili to prema svojim mjestima u kojima su nadležni
I odaziv je bio, otprilike smo imali 100 sudionika planirano da okupimo. Mm-hmm. Mi smo negdje do 80 brojke došli osoba životne, starije životne dobi. Edukacija je zanimljivo izgledala da su to ljudi koji su imaju životnog iskustva, ali su te informacije koje smo mi njima pružili, tu smo se koordinirano uključili u akciju i još djelatnici Zavoda za hitnu medicinu Brodsko-posavske županije i jedna autoškola. Podijelili smo to na neki način u tri etape. Pravila koja biciklisti moraju poštivati da bi bili sigurni koje prekršaje, to je policija odradila, ali i koje ozljede mogu ako se dogodi do nečega, to je Zavod za hitnu medicinu odradio. I bio odaziv jako zanimljiv, komentari povratni. Nadam se da ćemo uspjeti još koju takvu akciju napraviti. Ova je bila, po mome sudu, jako uspješna i zanimljiva. Ovo je dobra prilika možda i da ponovimo ta pravila. Evo, za one koji nas gledaju, rekli ste, evo, sami teško je možda nekad doći do tih ljudi, do tih ciljanih skupina, posebno u ruralnim područjima. Međutim, znamo da tamo zapravo ima jako puno onih koji ne poštuju ta pravila. Ne zato što možda ni ne žele poštovati, nego možda ni ne znaju pravila. Pa evo, koja su? Pa evo, najvažnije pravilo. Znači, tamo gdje nema izgrađene biciklističke infrastrukture, to su staze ili prometne trake. Biciklist je dužan kretati uz desnu stranu prometne trake, znači u smjeru kretanja što bliže desnom rubu kolnika. Od prvog sumraka do praktički do jutra dužan je imati upaljeno bijelo svjetlo na prednjoj strani bicikla, crveno svjetlo do zada i imati neki oblik reflektirajuće odjeće na sebi. To ljudi uvijek gledaju da to mora biti prsluk. Ne mora to biti prsluk, to može biti neka jakna koja ima reflektirajuću materiju na sebi. Znači, prsluk je samo nešto što je sigurno reflektirajuće. Ono što ne smiju konzumirati alkohol. Univerzalna je koncentracija preko 0,5 za sve vozače bicikla. Ne bi smjeli sjesti sa 0,5 i više za upravljanje biciklom. I otprilike to je nekako grubo pravilo što se tiče toga. Znači, da ne govorim sada da mora imati ispravne uređaje za zaustavljanje, uređaje za pogon, da to bicikli tehnički na neki način mora biti ispravan. Tu se porazumijaju ta dva svjetla, famozna. I to je otprilike nekako grubo pravilo kako bi se trebali. I naravno, ako ste po noći, nemojte oblačiti, ja kažem, pingvin odjeću na sebe da budete crni u tunelu, jel tako? Unatoč svemu i unatoč svim svjetlima, vjerujte, svjetlija odjeća po noći puno je uočljivija od tame. Teško bi sad bilo zapravo nekako izrezimirati sve te akcije u koje policija bude uključena tijekom godine, ali kažem, uistinu ste jako aktivni i stalno nekako u javnosti. Međutim, evo, zanimljiva je ova akcija koju ste provodili po srednjim školama. Možda glavno pitanje koje želim pitati, hoćete li s tim nastaviti, usmjerena naravno na mlade vozače koji su također jako bitna skupina. Evo, vi ćete nam malo više reći zašto. Znamo svi zapravo da kraj srednje škole znači da svi oni više manje kreću već u autoškolu, pa ta priča zapravo počinje. Evo, baš sam provjerio neposredno pred ulazak. 21.12.2018. godine je prva akcija u tehničkoj školi koja je bila napravljena. Kako je to sve zamišljeno bilo? Učenici četvrtih razreda, negdje i trećih čak, ako je trogodišnji sustav školovanja, kad izađu iz škole, najčešće je veliki dio njih već položio ili će položiti samu činjenicu vozačkog ispita. Krenuli su sa školom, krenuli su sa polaganjem, sa vožnjom, sa svime, ali još nisu stekli pravo vožnje samostalne. I opet, kako doći do njih kad oni izađu iz škole? Pojavila se ideja, dok su u školi, doslovno u tom zadnjem mjesecu, ajmo posjetiti par škola pa ćemo vidjeti kakav je vox populi povratne informacije. Rezultati su bili fantastični. Znači, u toj tehničkoj školi ravnateljica je skupila cijele četvrte razrede. Mi smo održali opet, naglašavam, Zavod za hitnu medicinu nam je opet izašao u susret. Opet smo išli sa tipskim predavanjem kako doći do vozačke dozvole. Tu je bio jedan predstavnik autoškole. Svaki puta pokušavamo neku drugu uzeti u suradnju. Bio sam ja ili kolega koji je govorio o poštivanju prometnih propisa, o tome kolike su kazne, zašto to sve ne raditi, da ne činim prekršaje. I naravno, Zavod za hitnu medicinu, kako ide oporavak nakon ozljede, kakve ozljede mogu biti, to ih u stvari onak kad shvate da mogu doći u kolica jednoga dana zbog minute, sekunde slave, zbog čega će nekog zapljeskat rukicama ili nešto reći, jao, vidi kako je proletio ili nije proletio, tu ih šokiraju ti podaci. Prošle godine smo isto to napravili. Bili smo čak i na sveučilištu, u veleučilištu u Slavonskom Brodu smo bili na poziv rektora. Išli smo u Novu Gradišku, u dvije srednje škole, gradske škole. Mislim da smo skoro sve obišli. Ako neke nisu, ja se ispričavam, evo, otvaram poziv. Možete nas pozvati, mi ćemo se odazvati. I naša ekipa vas je pratila, mislim, u gimnaziji Matija Mesić. Da. Evo, ono što možemo prokomentirati, barem u tom slučaju, da ti mladi ljudi uistinu imali su jedan jako pozitivan feedback. Imali su pitanja kad su neke stvari vidjeli malo ove ozbiljnije teme, kad su se
otvorile, vidi se po njihovim reakcijama zapravo da možda oni nekad te stvari ni nemaju u glavi, odnosno imaju možda negdje ono, ni ne razmišljaju o tom. Oni su sad nekako u euforiji, možda da će dobiti tu vozačku dozvolu, a ne razmišljaju o onoj drugoj strani priče. Da, ono što im ja uvijek kažem, vozačka dozvola nije privilegija da smiješ voziti auto. Ona je jedna velika obaveza, opet ponavljam, prvenstveno prema sebi, a onda zbog svojih postupaka i prema drugima. Kad govorimo općenito zapravo o svim tim akcijama koje se provode, evo sad možda za nekog ko će postaviti pitanje što vama policiji sve to treba, imate i drugog posla, koliko je uistinu bitno to educiranje i rekli ste sami, sve to povezano, educiranje, prevencija, sve to nekako zapravo su komadići jednog lanca. Da, zanimljivost kreće već u vrtićima. Mm-hmm. Znači, kontakt policajci već u vrtićima posjećuju vrtiće i tu vrtićku dobnu skupinu, prvo sa ciljem da se policija i uniforma toj djeci predstavi kao osoba koja nije tu babaruga, kako je roditelji znaju nazvati, sad će doći policajac pa će vas staviti u kaznu ili nešto. Ne, mi nismo ti, mi smo upravo ono suprotno. Znači, mi smo ti koji ćemo prvi možda toj djeci sutra pomoći u nekoj situaciji. Prvi oni koje će oni slobodno doći pitati za savjet da je nešto izgubio, da mu je nešto ukradeno. Znači, mi smo u stvari ti koji bi trebali njima biti policajac prijatelj. Onda, kroz ovu edukaciju, uz akciju Poštujte naše znakove, kada krenu u školu, roditelji i policija budu zajedno na njihovom roditeljskom sastanku. U tijeku prvog tjedna ili prvog mjeseca škole policajci dolaze i prisustvuju prvim satima same nastave sa tom djecom. Pojavljuje se u petom razredu mogućnost da djeca polažu vozački ispit, ako ga tako mogu nazvati, za sigurno upravljanje biciklom, mogu dobiti svoju potvrdu da smiju bez roditelja sudjelovati u prometu do 16. godine, znači samostalno, znači da smiju voziti bicikli. Onda srednja škola i naravno onda cjeloživotno druženje sa policajcima na cesti, znači nikad ne prestaje ta edukacija, preventiva. Kad govorimo o preventivi, preventiva je sve ovo što mi sada radimo. Što dok pričamo o tome i ono usmjereno, ali i kroz najavljivanje određenih akcija, kroz objavljivanje njihovih rezultata, kroz naglašavanje brzina, kroz osvješćivanje svih onih koji sudjeluju u prometu, što ne treba raditi. Znamo da se neke akcije zapravo, spominjali se sad i Poštujte naše znakove, ono provode se iz godine u godinu. Međutim, evo, čini mi se da kako zapravo se i vremena mijenjaju, rodi se potreba zapravo da se i neke druge stvari uvode. Sad ne mislim čak možda ni na ove stvari o kojima smo pričali, nego evo recimo znači stanovnici naselja Hebrang, o čemu pričamo. To je nekako evo onako odjeknulo u javnosti kao nešto novo što se događa u našem gradu. To su ta okupljanja zapravo vozača kod njih tamo na parkiralištu kod ekonomske škole. Pa je policija zapravo evo sukladno tome, ja vjerujem zbog dojava i građana na kraju krajeva, krenula sa akcijama. Ako se ne varam, dvije su provedene. Pa da malo evo objasnite o čemu je točno riječ, hoće li biti potrebe za trećom. Znam da su vam već rekli sve je spremno, pa ako bude potrebe, morat će se naravno na taj način djelovati. Da, moderno vrijeme, moderni problemi. Tako? Sjećamo se vrijeme korone. Da. Mladi jednostavno pronalaze mjesta na kojima će se moći okupljati bez nekih nadzora, bez nečega. Famozno okupljanje uz rijeku Savu kada su svi disko klubovi bili zatvoreni, kafići zbog korone. Mladi su u toj cijeloj, možda je to početak toga svega, su se počeli okupljati po parkiralištima. Mm-hmm. Znači, zamijenili su neke ugostiteljske objekte, disko klubove sa zonama parkirališta. Tu su dolazili sa svojim autima. To je sad opet ono mišići, vozila, spretnosti, vožnje. Sve je to na neki način se počelo događati u zoni ekonomske škole. E onda su tu uslijedili mnogi pozivi od lokalnog stanovništva naselja Andrije Hebrang koji su baš naslonjeni na taj dio koji gleda prema ekonomskoj školi. Od škripanja guma do vožnje, do turiranja, do preglasne glazbe, do svega. Čini se da smo mi tamo odlazili u par navrata, nekad zateknemo vozilo 2, 3, 5. Međutim, evo, u zadnje dvije akcije koje su bile organizirano provedene, ostvarena je suradnja sa jednom stanicom za tehnički pregled. Znači, izvan radnog vremena su vozila odvezena na tehničke preglede. Policija naravno da može sumnjati da je neko vozilo tehnički neispravno zbog različitih okolnosti, što zbog vizualnog izgleda, što zbog promjene nekih tehničkih detalja na samom tom vozilu. Mi nismo ovlašteni da to potvrdimo, tu su ovlaštene stanice za tehnički pregled. Većina tih vozila, skoro svi su bili koji su odvezeni, iz vizualnog uočavanja na taj izvanredni tehnički pregled su bili tehnički neispravni.
Rekli ste moderno vrijeme, moderni problemi, međutim evo i moderne tehnologije. Ja ne znam, evo, vi ćete bolje možda to moći opisati. Mi vas pratimo koliko možemo, mediji, dobijemo informacije koje dobijemo. Koliko zapravo evo se taj policijski posao promijenio, koliko tu pomažu ili odmažu te moderne tehnologije. Pričali smo zapravo u nekoliko navrata da uistinu kako tehnologija napreduje, tako sad svakakve su mogućnosti otvorene. Evo možemo početi samo od ovih postavljanja kamera, gdje znamo zapravo da na konkretnim punktovima i u Brodu i u okolici gdje su bili problemi, problemi su riješeni. Jer sad voznači znaju, aha, ovdje moram usporiti i tako dalje. Koliko evo taj napredak tehnologije pomaže u poslu? Pa ona se prvenstveno bazira kroz vozila. Mm-hmm. Znači, kada govorimo o elementima pasivne i aktivne sigurnosti, od sustava koji prepoznaje prometne znakove do sustava koji čak u nekim vozilima ne dozvoljava da vozač je pod utjecajem alkohola, uopće ne može pokrenuti mm-hmm. takvo vozilo, to su već sofisticiraniji sustavi. Pa do toga da policija takve sustave stavlja uz rub ceste, uz dogovor sa vlasnicima cesta, uvijek je taj detalj mm-hmm. vrlo bitno za naglasiti, gdje u stvari i njima kao vlasnicima cesta otvorena mogućnost da prema ravnateljstvu policije, to jest policijskim upravama, pruše kroz pismo namjere neki oblik inicijative. Grad Slavonski Brod je vrlo aktivan u toj cijeloj priči. Općina Donji Andrejcima, općina Sibinj ima namjeru, općina Nova Kapela je izrazila namjeru. Znači, gdje oni žele na svojim cestama kroz postavljanje kućišta za fiksne kamere doprinijeti kroz to samo kućište, znači preventivno prema vozačima. Nikad vozač ne zna je li unutra kamera ili nije. Vrlo često je, što vam evo mogu. Zadnja kamera koja jako dobro radi je u Požeškoj ulici, znači silazak dole prema Jarači i prolazak prema Brodskoj varoši. Vrlo je aktivna, unatoč tome što je tamo postavljena, ima jako dobru vidljivost. Ima dio vozača koji ne poštuju njezina norme i njezina ograničenja. I što o tome svemu reći? Što se događa u zoni tih kamera? Nažalost, osim toga što ih mi tamo postavimo, dio vozača zna da su one tu, pa onda svoju vožnju prilagođava upravo toj zoni tih kamera. A onda mi dosjetimo se pa stanemo u zonu iza te kamere, u zoni prije kamere, pa onda vozači znaju da je tu kamera, ali ne znaju da smo mi prije. Tako smo imali jedan zanimljiv događaj u Sikirevcima, gdje nam je vozač na ofarbanu ophodnju s policijskim obilježjima prošao, jer su ga ljudi izblicali pa je znao da je tu policija, ali smo imali istu takvu ophodnju u civilnom autu izvan, pa je doslovno vozio 50 preko ograničenja. Znači ovdje je prošao u ograničenju, a na izlasku iz tog sela je vozio 50 preko ograničenja. To što je ono fascinantno koliko su ljudi spremni pomagati jedni drugima da krše prometne propise. Upravo sam evo s tim htjela i završiti. Evo, kroz emisiju smo dali jako puno savjeta i za različite skupine sudionika u prometu. Međutim, evo, rekli ste i sami, očito i dalje ima onih koji ne znamo iz kojeg razloga, naravno, ne žele poštovati pravila i propise. Koja bi nekako bila evo zajednička onda poruka za sve njih? Teško je možda to i objediniti sad u par rečenica. Međutim, evo, rekli ste i sami, policija nije tu zapravo da bude nekakva baba roga zapravo, nego je svima u prvom redu nekako glavni cilj sigurnost svih sudionika u prometu. Da, policija teži jednoj nemogućoj misiji, a to je da stanje sigurnosti bude tako da je nula poginulih u prometnim nesrećama. To je neka utopijska željena težnja. Međutim, kako do nje doći? Samo kroz to da će policija to samostalno, bez suradnje sa vozačima i svim ostalim dionicima prometa, uspjeti jako teško ukoliko nam svi ne budu pomagali. Ja uvijek završim s jednom lijepom rečenicom. Poštujte sebe, poštujte druge, ne činite prometne propise. Ne kršite prometne propise, pardon. S tim ćemo onda evo i završiti. Hvala vam što ste odvojili vaše vrijeme da malo s nama pročešljate ove teme. Ja mislim da nije zgoreg konstantno to ponavljati pa da nekom evo možda uđe u uho kome nije. Hvala što ste bili naš večerašnji gost. I evo, mi vam možemo samo poželjeti što više odgovornih sudionika onda u prometu. Hvala vama. Hvala vama poštovani gledatelji. Bilo je to sve u večerašnjem presingu. Pratite nas ponovno sljedećeg četvrtka samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.